Pozdrav svima, ja sam Bruno i želim se osvrnuti na prošlu sezonu i reći nešto o 2015. godini. Pa da kažem neke uspjehe u prošloj sezoni, evo na primjer 60 metara, skinuo sam državni rekord i poboljšao sam ga za jednu stotinku, iznosi 7.18. Na otvorenom trčao sam čak tri put državni rekord na 200 metara, sad iznosi 22.37. Zadnjih 10 godina trčao sam najbolje vrijeme na 300 metara, 35-39, i u sastavu juniorske štafete, naravno na reprezentaciji, srušili smo državni rekord 4 puta 100 metara. Na prvenstvu Hrvatske, kada smo prvenstvo Hrvatske, osvojio sam 6 medalja, od kojih je 5 zlatnih i 1 srebro. Pripreme tijekom ove sezone idu vrlo dobro. U 2015. godini želim skinuti normu za Kolumbiju, svjetsko mlađe juniorsko prvenstvo. I na nekim natjecanjima važnim, za starije ne moramo biti na postolju, a za svoje godište također svoje zlatne medalje. Atletičari za koje mislim da mogu ostvariti neke bolje rezultate su Dora Filipović, Hrvoje Čupan i Zlatko Kožuhar. Bog svima.